Nakon zasluženog dvomjesečnog odmora, rukometaši višestrukog hrvatskog doprvaka Našičkog Nexa počeli su pripreme za novu natjecateljsku sezonu. Već po tradiciji, prvo okupljanje i trening odrađeni su na nogometnom terenu sportskog centra u Feričancima. Članovi klubskog vodstva na čelu s predsjednikom Josipom Jergovićem i trenerom Brankom Tamšeom pozdravili su igrače, među kojima su bili novopridošli Marko Račić i Ivan Sršen, te im zaželjeli što manje ozljeda i što više pobjeda u novoj zahtjevnoj sezoni. Imali su evo ga dosta dugačak odmor, potpuno zaslužen i zato nadam se da su došli odmorni, ali i spremni u pripreme da odrade sve kako bude zahtijevao i glavni trener i trener Krolo i da eto, započnu novu sezonu i da pokušamo uhvatiti ono što smo već i ostvarili prošle godine, prošle sezone, kako sam njima i rekao, letvica je dignuta jako visoko, ali vjerujem u njih i svakako treba pokušati da se opet veselimo i u ovoj sezoni. Jedva sam čekao da smo počeli, da smo se skupili i stvarno vidim da je ekipa ima lepe boje, tako da sve je u redu za sad. Nadam se i poželio bi svojim igračima što manje, odnosno ništa ozljeda i da idemo sa punom parom već u danas i nadalje. Znamo što nas čeka, jedna jako, jako teška sezona kao i svaka. Mislim da smo prošle godine postavili letvicu jako, jako visoko, da smo igrali jedan lijep rukomet za gledatelje, da smo punili naše dvorane pa i druge, da su ljudi bili zadovoljni, a to je ono što mene zanima, a uz to smo još postizali jako velike pobjede. Prvi tjedan priprema Našički će Gromovi odraditi u Našicama, kombinirajući rad u teretani i dvorani, a nakon toga od ponedjeljka 8. kolovoza odlaze na 10-dnevne pripreme u slovensko Velenje, u kojem će između ostalog biti odigrano 5 prijateljskih utakmica. Prvu provjeru rukometaši Nexa imaju već u subotu 6. kolovoza, kada će u Našicama ugostiti novog premijerligaša rukometni klub Osijek.